Možda i vi vjerujete da vam za betoniranje uvijek treba mješalica, čak i za manje poslove oko kuće. Ili se pitate, betoniranje pomoću kante za zalijevanje cvijeća, kao jedinim alatom, kako je to moguće? Dopustite da vam pokažemo kako jednostavno i brzo možete betonirati pomoću Fix betona iz Baumita. Razvili smo naš Fix beton tako da sami možete betonirati i brzo učvršćivati, bez uporabe bilo kakvih strojeva, struje ili posuda za miješanje. Jednostavno posipajte naš Fix beton izravno iz vreće u slojevima od 10 cm na prethodno navlaženu površinu. Izlijte malo vode na svaki sloj, zagladite i gotovi ste. Dobro ste čuli, toliko je jednostavno. Baumit Fix beton. Za brze i jednostavne radove betoniranja bez miješalice. Razvijen od jednog od vodećih proizvođača građevinskih materijala u Europi. Baumit. Ideje budućnosti.